5 mjeseci nakon izbora formirano je i vijeće ministara. Mi smo istražili šta će biti sa bivšim ministrima i gdje će nastaviti karijeru. Vjekoslav Bevanda će iduće 4 godine sjediti u vijeću ministara, mada neće biti predsjedavajući. Kao kadar HDZ-a Bosne i Hercegovine preuzeo je ministarsku fotelju u Ministarstvu financija. Zlatko Lagumđija, bivši ministar vanjskih poslova, će nakon više od 2 decenije političkog staža prestati da obnaša političku funkciju. Radnu knjižicu Lagumđija će vratiti na Ekonomski fakultet u Sarajevu, gdje će predavati na katedri za menadžment i informacione tehnologije. Nikola Špirić, bivši ministar financija, prije toga predsjedavajući vijeća ministara, političku karijeru nastavit će u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, gdje je izabran kao kandidat SNSD-a. Zekerija Hosmić će do kraja godine raditi profesionalno kao potpredsjednik SDP-a u Sarajevu. Zahvaljujući dobrim rezultatima u Ministarstvu odbrane, za Osmića se spominjala i mogućnost da bude imenovan na neku od ambasadorskih funkcija ili barem funkciju vojnog atašeja u nekoj od ambasada BiH. Osmić ističe kako se ipak radi o špekulacijama, te da je za sada izvjesno da će se s prestankom profesionalnog angažmana u stranci vratiti u privatnu firmu u Brčkom. Bariša Čolak, bivši ministar pravde, naredne 4 godine provešće u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Čolak je trenutno predsjedavajući ovog doma. U Dom naroda će i Sredoje Nović, bivši ministar civilnih poslova. On je kao kadar SNSD-a izabran za šefa kluba Srpskog naroda. Za Damira Hadžića smatraju da je funkciju ministra prometa i komunikacija obavljao vrlo dobro, no karijeru neće nastaviti u politici, već u biznisu, na direktorskoj poziciji u koncernu Agram, jednoj od najvećih regionalnih kompanija koja u svom sastavu ima polikliniku i osiguravajuće društvo. Damir Ljubić, bivši ministar za ljudska prava i izbjeglice, zvanično nije našao novo političko utočište nakon što je napustio HDZ 1990 prije nekoliko mjeseci, no izvjesno je da će karijeru nastaviti kao profesor na sveučilištu u Mostaru.